Dobra večer. Srdačno vas pozdravljam na početku 20. sjednice, poštovane vijećnice i vijećnici, gradonačelniče, zamjeniče, pročelnici, ravnateljice ustanova, direktori gradskih poduzeća, predstavnici medija. Evo, prijeći ćemo na utvrđivanje kvoruma. Utvrđujem da je prisutno 13 od 19 vijećnika i vijeće može donositi pravovaljane odluke. Sad ćemo pristupiti usvajanju dnevnog reda. Dnevni red ste dobili uz poziv, imali prijedloga za izmjene ili dopune dnevnog reda? Nema. Dajem predloženi dnevni red na usvajanje. Utvrđujem da je dnevni red prihvaćen jednoglasno s 13 glasova za. Prva točka je aktualni sat, pitanja i prijedlozi, molim prijave. Evo, molim vas da izlazite ovako kako je. Prvi je potpredsjednik vijeća Danko Kočiš. Hvala lijepo. Ugodno večer svima. Lijep pozdrav. Pa evo, kao prvi vam čast čestitati naše sugrađanki Nori Filić na bronci i na zlatu koje dolazi u Đakovo. Pa evo, ja bih vas zamolio sve za jedan lijepi veliki pljesak za našu Noru. Ne znamo u čemu. Mnogi je gio sa jiu-jitsu, nisam napomenuo, tako da i moje pitanje je isto upravo o tome, svakako evo i prijedlog će biti prema da bude za najbolju sportašicu grada Đakova, ali ono čemu bih htio predložiti gradu, neki od gradova upravo za ovakve velike zlate, neke nagrade na ovakvim natjecanjima imaju i malo veće novčane naknade, pa pošto mi imamo ove za najboljeg sportaša i tu je i predsjednik i zajednice sportova grada, tajnik u stvari, ne znam, nisam se baš sad vidio svi koji su prisutni, ali predlažem da se donese neki pravilnik gdje bi se te naknade povećali. Evo, gledao sam gradovi poput Čakovca, Varaždina, u tim nekim dijelovima Hrvatske imaju od 5 do 8 tisuća eura nagradu, što je svakako lijepo, a ja mislim da bi to dodatno motiviralo naše sportaše koji su sjajni sportaši, Đakovo je sportski grad, to svi znamo, evo i gradonačelnik je uspješan karataš, imamo tu i rukometaša, nogometaša, tenisača, svakako bi bilo dobro dodatno potaknuti ovakve vrhunske rezultate u našem, možemo reći, sportskom gradu. Evo, to je moj prijedlog gradu i samo još jedna napomena kako su bili evo, svi sveti blagdan, pitanje i sve za Univerzal, kada će biti postavljene nadzorne kamere. Već dosta se to godina priča, da li koliki je iznos i koliko će se tu biti ulaganja, ali evo, dosta se ljudi žali ponovo da je bilo
nestalih cvjetnih aranžmana i ostalih nekih ovako nekih predmeta sa mjesta njihovi najmiliji gdje su sahranjeni, pa evo je pitanje za univerzalno. Hvala. Hvala. Evo, oprostite odgovor. Može. Dobar dan svima, poštovani vijećnici, predsjedniče, poštovani službenici grada Đakova, zamjeniče, predstavnici medija. Evo, što se tiče sporta u gradu Đakovu, ja bih samo rekao da unazad nekoliko godina grad Đakovo putem zajednice sportskih udruga ostvaruje svoje javne potrebe u sportu. Isto tako imamo program stipendiranja vrhunskog sporta. Znači, osim ovih stipendija koje svake godine dodjeljujemo studentima, unazad nekoliko godina i učenicima, kažem, unazad tri godine čini mi se da smo počeli dodjeljivati i stipendije za vrhunski sport. S time, kad smo uvodili taj sustav, tad se bilo promišljalo kako, na koji način postaviti sve to skupa. Tad je odlučeno da ćemo se držati onih kategorizacija koje propisuje Hrvatski olimpijski odbor. Praktički svi oni koji ostvaruju status vrhunskog sportaša prve, druge ili treće kategorije sukladno kategorizaciji Hrvatskog olimpijskog odbora, slijeduje ih, ako je pravi izraz, slijeduje ih gradska stipendija. Držim da je to puno bolji i kvalitetniji način od nekakvih jednokratnih, možda prigodnih nagrada, da se možda s nekim uslikamo ili pokupimo koji politički poenčić, nekome svaki mjesec dotirati financijska sredstva za poboljšanje uvjeta treniranja, rada, odlazaka na natjecanje i svega onog što vrhunski sport danas zaslužuje. Što se tiče univerzala i kamera na groblju, nažalost, evo, svjedoci smo otkad je ljudi i lopova je. Kako stati tome na kraj? Možemo postaviti 500 kamera svugdje po gradu. Ili da ne znam, 20 policajaca šeta po groblju nekoliko dana uoči Svisveta. Nažalost, nisu ni drugi imuni na to, nismo ni mi u gradu Đakovu. Ali opet na svakom odnosu odgovornost, ako vidimo da neko čini takva djela, da to prijavimo. Ne da okrenemo glavu, nismo ništa znali i onda nalakšajmo, ajmo po gradskoj tvrci, postavite kamere, hvatajte tko je lopov. I ako neko i od nas vidi, dužan je to prijaviti. Kad budemo kao društvo, možda na višoj razini nekoj svijesti o potrebi skrbi za svačije, za opće dobro, za zajedničko dobro, a vjerojatno ćemo onda uspjeti suzbiti i takve stvari. Suzbiti na neku pristojniju mjeru. Kažem, u najuređenijim državama, nažalost, takve stvari postoje. Otkad je vijeka i ljudi, nažalost, lopova ima. Hvala. Sljedeća je vijećnica Mirjana Adrić. Hvala lijepo, lijep pozdrav svim prisutnima. Ja ću reći ovako, danas je ponedjeljak, se čujemo dobro, to nam je bilo od zadnji puta tema. Dakle, danas je ponedjeljak, 4. studenog, a za materijale ovo vijeće dobili smo utorak 29. listopada. Ako nikako drugačije i na prste kad to izbrojimo, to je tek 6 dana. Već od ranije nam je poznato da nekog respekta prema živima baš i nema, ali minimum poštovanja trebali smo pokazati prema mrtvima, sazivanje sjednice u vrijeme dušnog dana svih svetih definitivno nije bilo primjereno. Opet neka frka, mislim, zaista ne znam zašto je frka i zašto se opet ne poštiva poslovnik o radu gradskog vijeća, ne znam je li to razlog učestalo kuhanja fiša. Iako je aktualni sat, ja ću danas, odnosno imam potrebu popričati o nama, odnosno o gradskom vijeću. Pozvat ću se na otvoreno pismo koje pretpostavljam da smo svi imali priliku vidjeti, čuti, pročitati i tako dalje. Evo nekoliko crtica o onome kako nas vide naši sugrađani. Pa tako kažu, od svih gradova u Slavoniji najmanji broj sazvanih sjednica održao je upravo naš grad, odnosno tek 19. Dakle, time je zadovoljilo tek onaj zakonski minimum da ne dođe do raspuštanja. A jednom prilikom smo imali i takvu izjavu gospodina Galića koja je baš bilo upitna na tu temu. Usporedbe radi, Đakovo je do sada održalo 19, Belišće 41, Osijek 22, Valpovo 33 itd. Dakle, sjednice gradskog vijeća su zahtjevne, traže
Dakle, na njima se donosi odluke, traže odanost, rad i tako dalje. To je samo pokazatelj kako smo se mi ponašali. Iako naše gradsko vijeće broji 19 članova, u radu je do sada uključeno, uključujući zamjene, sudjelovalo 24 vijećnika. Zanimljivo je da su ove tri godine rada dvojica vijećnika za raspravu javili se tek jedan puta. Još zanimljivije, čak da 13 vijećnika u ove tri godine za raspravu nije se javilo niti jedan puta. Dragi kolege, ovo sve priča o nama. Osim Đakova nisam našao ni jedan grad u Hrvatskoj gdje po poslovniku nije dopušteno raspravljati i glasovati o polugodišnjem izvješću o radu gradonačelnika. Ako se sve ovo uopće može nazvati radom, onda ga ne želim ocjenjivati, ali usudim se reći da ovako neaktivan i nezainteresiran sastav gradskog vijeća u novijoj povijesti nismo imali. Možda bi bilo nepošteno ne izdvojiti tri vijećnice koje su pokazale određenu aktivnost, ali njihov bezuspješan i uzaludni pokušaj je onako utopljen u ovoj usajaloj močvari. Građanima ostaje tek spoznaja da vaša, odnosno naša politička budućnost ostaje daleko iza nas i nada da se ovako nešto više nikad neće dogoditi. Zaključio je u svom otvorenom pismu gradskom vijeću bivši vijećnik Josip Matko. Kažu, matematika i statistika su neumoljive. Dakle, ja vam moram reći da se ja stidim što sam ja dio ovog i ovakvog vijeća nakon ovakve iznešene statistike. Nalazimo se gotovo na kraju ovog mandata kojeg se vi, gospodo, dakle vladajući, odradili samo da odradite, na što sam redovito ukazivala. Nisam sretna, mogla sam i sama i imala volju učiniti puno više za svoj grad. Znam da smo to mogli, samo da ste vi htjeli. Možda neki nisu niti svjesni koje ovlasti ima gradsko vijeće, možda neki nisu svjesni da gradonačelnik kao prvi čovjek grada polaže račune gradskom vijeću. Ovaj sastav bio je samo zadovoljavanje forme, a ja ću i u ovom prilikom ponoviti, a to je da je politička trgovina ovo vijeće odvela upravo u ovom smjeru. Biću slobodna, bez i malo zločestoće ili bilo čega, reći, gospodine Mihalj, da vaša ruka nije bila deseta, presudna, u sigurnom donošenju odluka, mogli smo se i trebali boriti za ovaj grad, a ovako je bespomoćno prolazilo sve ispod radara. Znalo se da će 10 ruku biti. Bila bih sretna da smo bez obzira na politička opredjeljenja i stavove borili sa argumentima i idejama u korist našega grada. Poštovani predsjedniče vijeća i dragi kolege vijećnici, argumente iz otvorenog pisma našeg sugrađanina ne možemo demantirati, jer zaista su činjenice, ja sam samo neke od njih iznijela, u njemu postoji još puno više statistike, stoga vjerujem da dijelite sa mnom osjećaj promašaja i ispraznost na štetu našega grada. Evo, hvala lijepo. Ništa. Ja ću. Ja ću, kad dođe red na mene, isto se očitovati u otvorenom pismu. Ono na čega se gospodin Matko poziva, to je i poslovnik, koji kaže da je 3 minute vrijeme, vi ste 1:5 uzeli. Znači, nemojte nas onda prozivati, dovoljno smo parlamentarni da svakom pustimo da kaže, a to što traju ove rasprave, koliko je on naveo, 96 sekundi, to je najprije na vašoj strani odgovornost. Ali evo, neću oduzimati vrijeme, potpredsjednik vijeća Tihomir Mihalj, jer uzeo sam si riječ. Dobro večer. Poštovanje gospodine predsjedniče, gospodine gradonačelniče, zamjeniče gradonačelnika, pročelnici, kolegice i kolege. Moje pitanje bi bilo za ovoga što smo danas i došli otprilike. Neki ljudi su me ovako usput kontaktirali, su znali da sam tu i njihovo je bilo ono pitanje, pošto se spajamo, što će biti sa određenim ljudima, jer logično je da 3 vodovoda, ne mogu imati 3 financijska kluba, to je
knjigovodstva, što će se dešavati s tim ljudima? Da li će oni ostati viška? Sad je to pitanje gradonačelnika, naravno da možda ne možete odgovoriti, jer ne znate što će se dešavati, ali evo, to je njihovo pitanje, što će se dešavati s takvim ljudima? Da li ćemo ih uspjeti raspodijeliti? Jer teško da će se svi ti ljudi uspjeti raspodijeliti oko toga. Naravno, znam da je država uvjetovala ovo spajanje, da nije vezano ni uz vas, ni uz Našice, ni uz jedan vodovod, ali evo, malo da u nekom momentu kad budete nešto više znali, pa na idućem vijeću prije nešto se spojimo, ili ako je to moguće uopće objasniti. Drugo pitanje bi bilo uvezano za naše staze. Ja moram čestitati, stvarno smo odradili dosta staza. Ali džaba nam te staze kad, evo recimo ja dosta šetam, ja ne mogu proći stazama. To su pogotovo recimo Hebrangova, tako na sjeveru, parkirano je na travi, na nogostupu. Ja gledam žene sa kolicima, uopće ne mogu proći. Da li možemo, pitanje znači, da li možemo uopće tu išta napraviti uvezano uz to? Jer prvo smo se potrudili da to napravimo, da to liči na nešto, da potrošimo opet neke novce, a kad smo sve to napravili, ja ću i nazad kaubojima, na sred staze oni parkiraju auto ili na sred trave parkiraju, makar imaju lijepa dvorišta i okućnicu ispred gdje bi to mogli napraviti. Evo, to je pitanje i za mene i za vas, da to zajedno odradimo i da nešto oko toga napravimo. Jel, ako to ovako bude bilo, džaba smo se trudili. I ako dozvoljavate još samo jedno, da odgovorim kolegici, gospođo Mire Nadić, da li ste vi mene ikad zvali na kavu da raspravljamo o bilo čemu, da budem vaš, jel da sam bio vaš, bio bi vaš deseti. A vjerujte mi, pa vas pola tu nema. Šta bi ja s vama raspravljao? Pametan čovjek je odlučio kako treba. A ne možete me prozivati, jer ako sam u krivu, dođite za ovu govornicu i kažite da li ste me ikad zvali kad je bilo gradsko vijeće ili za bilo kakav vaš projekt da vas podržim. Ako lažem, dođite to i kažite. Hvala lijepo. Hvala. Evo, hvala na pitanju. Što se tiče pripajanja vodovoda, dobro ste rekli, nije to nekakva naša želja i naš hir ili ne znam, ekipa iz Našice ili Žuđenovca. Zakon je tako predvidio što tamo iz 2019. godine. Ono što će se događati sa tvrtkom, znači iz ovog trenutka sa ove distance nitko zapravo ne može sigurnošću reći. Evo, tu je direktor Đakovačkog vodovoda koji će zapravo preuzeti dvije tvrtke, preuzeti gotovo preko 40 novih zaposlenika. Vjerujem da ni on točno ne zna dok se to ne dogodi. Ono što i zakon nalaže je da je tvrtka Đakovački vodovod dužna preuzeti sve zaposlenike. O eventualnim viškovima, sanacijama viškova, nekim programima zbrinjavanja, u ovom trenutku možda je bilo neozbiljno da išta govorimo. Znamo, uvijek je sve u igri. Ako bi stvarno došlo do te neke situacije da se pokaže da je previše ljudi, no s obzirom na obim posla koji obavlja tvrtka Đakovački vodovod, ja držim da su oni poprilično dobro ekipirani i mislim da je dobro nekako, da je dobra mjera u odnosa posla i ljudi koji rade na obavljanju tih poslova. Kakva je točno situacija u tvrtki Našički vodovod ili u vodoradu Ženovačkom, to stvarno ne znam, vjerujem da ćemo te odgovore na ta pitanja dobiti kad se tvrtke zaista i pripoje Đakovačkom vodu. Što se tiče pješačkih staza, apsolutno ste u pravu. Neki neodgovorni, ja bih rekao krajnje bezobrazni naši sugrađani, oni valjda misle da smo mi gradili parkirališta. To nisu javna parkirališta, to su površine za promet pješaka. Problem je posebno izražen u ulici Andrije Hebranga na sjeveru. Katastrofalno to izgleda. Svaki put kad se provezem, muka mi bude kad vidim parkirane automobile. Osobno sam nekoliko puta kontaktirao policiju, podsjećao i naše komunalne prometno redarstvo da odu i pišu kazne, pišu upozorenja da tjeraju to u red. To je njihov posao. Baš smo danas imali jedan sastanak na tu temu gdje smo rekli da ćemo sad opet ići u jednu malo snažniju kampanju, pogotovo prema ulici Andrije Hebranga. Ne želimo, nije namjera
da grad uprihoduje koji euro više. Neće se grad obogatiti, neće grad prosperirati ako koji euro više kazne naplatimo, nego cilj je da se te automobile makne sa pješačkih staza. Opet ponavljam, nismo gradili javna parkirališta, nego smo gradili površine po kojima će se pješaci kretati i biciklisti na kojima će se sigurno kretati kako bismo ih sklonili s ceste. Ovo što se događa po gradu, to je krajnje bezobrazno, ima toga i u drugim ulicama, ali kažem, ta Hebrangova pogotovo nekako bode u oči. Kad ste se i vi na treću temu osvrnili, onda ću se i ja osvrniti na treću temu. Štancanje broja sjednica gradskog vijeća da bude smisao sam sebi boljoj statistici, u to ne vjerujem. Ja bih rekao da smo mi efikasni, da smo možda sa manje broj sjednica odradili sve što smo trebali odraditi. I uvijek ću reći, bolje pogledajte kvalitetu materijala koji su prošli kroz naše sjednice vijeća, koje je naše vijeće usvojilo, nego kvantitetu, koliko je toga bilo. Zašto mislite ako imamo, ne znam, svaki mjesec ili dva put mjesečno sjednice vijeća, da će grad biti uspješniji? To uopće ne mora značiti. Bitno je što se predlaže gradskom vijeću i kakve odluke gradsko vijeće donese. Ja bih rekao, možda smo efikasniji. A što se tiče sudjelovanja, nesudjelovanja, čini mi se da je s vaše liste za gradsko vijeće četvero ili petero vijećnika izabrano. Nažalost, to nam se ponavlja i u ovom sazivu, neki vijećnici uporno ne dolaze na sjednice vijeća. Ja ću reći već godinama, a takvih ima i s vaše liste koji su izabrani. Sad zapitajte se koliko ste stavljali na listu, kad ste govorili, evo, to su ljudi koji ćemo preuzeti, biti odgovorni, šta ste sve pričali, evo, pokazali ste primjerom. Najmanja odgovornost što bi trebala biti angažman je doći na sjednicu gradskog vijeća i reći što mislite o predloženim materijalima, da je neka prijedlog, sugestiju. Ne možete iskupiti da dođu na sjednicu gradskog vijeća. A građanima ste obećavali da ćete upravljati gradom, biti odgovorni, voditi. Evo, samo to je pokazatelj vas i vaše ekipe. Hvala. Sljedeća je vijećnica Željka Goluža. Srdačan pozdrav svim prisutnim članovima. Naime, imam jedno pitanje, pa vidjet ćemo ko će mi ponuditi odgovor. Kao novo izabrana predsjednica mjesnog odbora Sjever Gračice, ja još uvijek nisam preuzela službeni pečat. Naime, kada sam trebala sad predati prijedlog proračuna za 2025. godinu, ja sam ga predala doslovno bez pečata. Je li to vjerodostojno? Evo, može mi netko odgovoriti na to. Kada ću dobiti službeni pečat i kada će se to službeno odraditi? Hvala. Evo, poštovani vijećnici, ja se moram ispričati, zapravo vrlo neugodna i neobična situacija da je otuđen pečat vijeća mjesnog odbora. I ne mogu vjerovati da prethodna predsjednica vijeća mjesnog odbora, gospođa Ivona Dumnja, koja je by the way gradska vijećnica, nje isto već godinama nema ovdje, da nju baš briga. Kaže, baš me briga kakvi mjesni odbor, nema veze s time. Praktički otuđila pečat. Možda nema potreba, ali reću ja, pročelnik ureda gradonačelnika vrlo dobro upoznan s time, vjerojatno ide kaznena prijava za otuđenje službenog pečata. Što nije za smijat se. Neki olako shvaćaju obavljanje javnih dužnosti. Isto kao biti gradski vijećnik, dolaziti na vijeće. Isto tako biti predsjednik vijeća mjesnog odbora, pa ja ću već maznit pečat. Jednako je, da ga neko ne želi ga vratiti, ili mu se ne da vratiti, baš ga briga za grad. Za nas je to neko maznio pečat. Zna se što ide po tome? Čini mi se da je u kaznenim zakonom da su propisane kazne za takve stvari. To uopće nije šala. Još gradska vijećnica, mislim. Eto kakve nama nude vijećnike na listama. Izabrana na listi Mosta prošli puta. Isto. Mi ćemo tu, preuzimamo grad, evo nas, rušimo. Ne dolaze na vijeće uopće. Vijećnica Dunja tri godine bila na vijeću. Kaže, ne zanima mi mjesni odbor. Kakvi pečat, šta me briga? Zovite šta, upravo vodove, ne znam kako to zove. Nevjerojatno. Ali evo, nadam se da istjerat ćemo mi to do kraja, grad će napraviti novi pečat, ali ovoga se nećemo odreći, doći ćemo mi do njega. Hvala. Vijećnik Marin Hrastović.
Lijep pozdrav svima. Evo, ja svoje pitanje upućujem gradonačelniku. Može li nas izvijestiti o napretku radova u ulici Ante Starčević, odnosno kako je bilo najavljeno da bi trebala biti gotova u prosincu, hoće li to biti, hoće li se tad otvoriti za promet ta ulica? Hvala. Što se tiče Starčevićeve ulice, izvođač radova radi radove u skladu sa planiranom dinamikom, tako da bi do kraja godine posao trebao biti gotov, ako bude sve u redu, ako vrijeme posluži kao što je, kao što i do sada bilo. Vjerujem da ste mislili na cestu, jel tako? S obzirom da u Starčevićevoj ulici idući tjedan očekuje se i početak izgradnje javne rasvjete u onom dolje dijelu od Ađine pa sve do Đakovačke obraznice, tako da Starčevićeva s ovim prvim dijelom od Pašenice pa do Ađine sa novom cestom, novim stazama, parkinzima, rasvjetom i onda rasvjetom sve do Đakovačke obraznice, stvarno poprima jedan sasvim novi izgled, kako bi opet kažem, na korist svih korisnika, kako ceste, ali tako i šetača. Hvala. Evo sljedeći sam ja se javio i ja ću par riječi o otvorenom pismu gospodina Matkova, koje su preneseni u lokalnim medijima. Ja da sam poslao odgovor, vjerojatno ne bi bio prenesen, zato i nisam htio slati. Kaže gospodin Matkov da grad tone sve dublje. O tome će svoj stav reći građani za jedno 7 mjeseci otprilike. Što se tiče broja sjednica, evo gradonačelnik je rekao osnovno, ja kažem održan je dovoljan broj sjednica, jer nijedan projekat za koji je bila potrebna odluka gradskog vijeća niti je otkazan, niti je odgođen, koliko ja znam. U ime onih vijećnika koji ne dolaze, ja se neću očitovati, to je njima na savjest, a pripada je ono što je gradonačelnik rekao vašem političkom dijelu i vašim listama. Vezano za rasprave, znači pozicija ova strana političkog spektra itekako je unaprijed upoznata sa svim točkama dnevnog reda. Mi raspravimo s gradonačelnikom kroz naša politička stranačka tijela i nemamo potrebu s njim polemizirati. Na nekakvu raspravu nas može potaknuti samo druga strana. Ukoliko to izostane, mi nemamo potrebu se ni javljati. Naravno da je postignuto suglasje već unaprijed oko tih točaka. Tamo je spomenuo poslovnik. Istina je da je poslovnik donesen 2018. godine, ali je pretrpio neke promjene, izmjene i dopune 2021. Tako da nije to u potpunosti tako točno. Onaj dio u poslovniku koji se nije mijenjao tiče se polugodišnje izvješća gradonačelnika. Znači, dok je gospodin Matko bio dio vlasti, odgovaralo mu je ta strategija. Znači, tad se nije bunio što prijašnji gradonačelnik o njegovim se izvješćima nije niti raspravljalo, niti glasovao. Mi smo to samo preuzeli i naslijedili i zašto bismo to uopće mijenjali. Dalje, tamo je spomenuo prigradska naselja. Koliko ja znam, fokus se stavlja na prigradska naselja i on je se ravnomjerno razvijao kao i grad. Grade se i staze i ostali objekti. Znači, ne stoji ta konstatacija. Što se ovdje ne spominje, znači da se radi dobro. Spomenuo je tamo i neke vitalne probleme koji tište cijelu Hrvatsku, poput nezaposlenosti, demografije, iseljavanja i tako dalje. Nije li grad u ovo vrijeme povećao broj mjesta u vrtićima, povećao naknade, uveo potpore poljoprivredi i gospodarstvu? Grad nije poslovni subjekat da može zapošljavati, ali itekako kroz svoje aktivnosti potiče nekakve druge stvari. Ja bih rekao na kraju da je to bio stav isfrustriranog čovjeka koji se nije nigdje eksponirao kroz politiku, koji od svojih bio, koji su bili njegovi, to možda zna bolje potpredsjednik vijeća, bio na neki način odbačen. Za 7 mjeseci su izbori, čovjek nek se kandidira. A ovo što se tiče ove konstatacije, 3 vijećnice su pokazale određenu aktivnost, a ostali su ustajala močvara. To znači da je većina građana koja je dala glas ovom dijelu političkog spektra isto močvara. Pa dobro, onda vi budite lopoći na toj močvari, nemam ništa protiv toga. Evo, sljedeća je, ja mislim da nisam duže od 3 minute govorio, sljedeća je vijećnica Ivana Franca.
Lijep pozdrav svima. Ja ću danas samo izaći sa jednim prijedlogom. Naime, grad Đakovo plaća portalu gradonačelnik HR, da li članarinu, da li nekakav po ugovoru iznos, ne znam, ali taj iznos je na godišnjoj razini, ako sam dobro vidjela, 4000 eura. Pa bih vam ja predložila da možda od nagodinu umjesto nekakvog krive promidžbe te 4000 eura predvidite za izdavanje za socijalu. Ja se iskreno nadam da namjeravate povećati ove godine božićnice, pa svakako te 4000 eura da tamo pridodate, jer od plaćanja ovako nekakvih portala nemam nikakve osobite koristi, osim toga da nam potvrde ono što smo vam mi cijelo vrijeme ovdje nastojali govoriti, a to znači da ovo što kažete da radite i na socijali ili na rješavanju stambenih pitanja, povećanju nekakvih sufinanciranja, to je sve, ostaje samo jalova priča, jer brojke i usporedbe one koje upravo taj portal kojem vi dajete novce da bi vas reklamirao je utvrdio, odnosno nigdje u milijun kategorija koje se tamo nalaze, grad Đakovo nažalost nije nigdje među, ne prvih 10, ne znam, 42 grada su navedena u mnogim kategorijama kao najbolja u nečemu, grada Đakova nema gotovo nigdje, što je sramotno, a najbolje ovoga govori o vašem radu i načinu na koji provodite te vaše mjere. A jednom riječu je to rekao, čini mi se, evo i ovdje gospodin Mihalj, kad je rekao napravili ste staze da potrošite neke novce. Da potrošimo neke novce se moglo i na drugi način da se razvije stanovanje, stambena pitanja mladih koja su recimo upravo jedna od stavki o kojima raspravlja, odnosno imenuje ih portal gradonačelnik HR, gdje smo među najmanje gradovima koji najmanje izdvajaju po količini iz proračuna za te stavke. Pa dalje imamo da li nam je porastao broj stanovnika, nije. Da li smo, izdvajamo mi za poduzetnike i obrtnike, ali ostali gradovi, gospodo, izdvajaju daleko više po postocima iz svog proračuna upravo za takve skupine građana. 5.12. je izbor najgradova u Šibeniku, čini mi se. Pozvani ste da plješćete drugima, jer nadam se da ide netko od vas, jel idete? Eto, pozdravite ih sve. Gospodina Juru pozdravite. Grad Vrlika je u nekoliko kategorija, upravo se nalazi na, ne znam, drugom, trećem mjestu po izdvajanjima za djecu. Čini mi se da su besplatni vrtići u pitanju. Možete vi možda izgleda i više naučiti o Vrlici osim o pečenja uštipaka. Može, hvala. Evo, pohvalno je da gradski vijećnici prate i šire nego samo što ide usko informacije sa službenih gradskih stranica i ostalih, sa Facebook stranice i kroz naše novine. Što se tiče izdvajanja grada Đakova, što smo spomenuli, i socijalu, i mlade, i poduzetništvo, i poljoprivredu, i vrtiće, mislim da se mi tu nema čega stiditi. Ako pogledamo podatke i brojke unazad nekoliko godina, statistika je vrlo jasna. Nema područja u kojem se nisu izdvajanja značajno povećala. I od sporta, i od školstva. Samo pogledajte broj otvorenih novih vrtićkih jedinica. Znate koliko to košta? Koliko je to vrijedno? A što se tiče priče i mantre o besplatnom vrtiću za sve, ja sam to jasno bio rekao i prije zadnjih lokalnih izbora, kada je to vrlo onako, bilo bi lijepo i time mahati, eto, i bit će besplatni vrtići svima. A po meni krajnje neozbiljno. Sam i tad jasno rekao da prvo moramo naša sredstva usmjeriti u to da povećamo kapacitete, da izradimo nove vrtićke kapacitete kako bi sva djeca imala uopće mjesto u dječjem vrtiću, a onda ćemo razmišljati o tome kako još dodatno uložiti da roditelje rasteretimo tog plaćanja, da idemo ka roditeljskoj naknadi 0 kuna, znači o besplatnom pohađanju dječjih vrtića.
Ni tad nisam se navukao na lijepu pričicu pred izbora, ajmo ljudima malo zamazati oči, ukinit ćemo ovo, besplatan vrtić, svima svega. I tad sam smatrao da treba biti krajnje ozbiljan i da u kampanjama koje jesu onako vrijeme kad malo ljudi pređu neke granice, kažu možda nešto što ne misle, a sve s ciljem osvajanja koje glasa više, da ipak treba čvrsto stajati na zemlji i ljudima ne mazati oči, ne farbati ih, nego reći im kakva je situacija prava, stvarna, što je moguće, a što nije moguće. A što se tiče razno raznih portala i njihovih istraživanja, pa ne bih rekao da grad Đakovo baš nigdje nije. A ovo 5.12. je iskreno druge planove imam. Hvala. Evo, riječ ima i zamjenik gradonačelnika Antun Galić. Dobro večer svima, poštovani predsjedniče gradskog vijeća, vijećnice, vijećnici, gradonačelniče, pročelnici, direktori, ravnateljice i svi ostali prisutni. Evo, ja sam nakon 16. sjednice gradskog vijeća, kada je bio odsutan gradonačelnik kod točke dnevnog reda, kada je gradsko vijeće donijelo odluku, odnosno zaključak da će dati u koncesiju autobusni kolodvor Autotrans DD Rijeka ili ne znam Cres. Vijećnik gospodin Danko Kočić, pripremao sam taj odgovor i za 17. sjednicu, i za 18. i za 19. Evo dočekao sam 20. jer vijećnik, naš prijatelj Danko Kočić, nije bio prisutan na prethodne 3 ili 4 sjednice gradskog vijeća i tada sam jasno rekao, čini mi se u 22. minuti, možda minuta nije točna, da davanjem koncesije autobusnog kolodvora, kako bi autobusni kolodvor zadržao svoju djelatnost, kako bi grad Đakovo imao i dalje autobusni kolodvor, neće se ništa promijeniti po pitanju funkcioniranja autobusnog kolodvora. Vijećniče, gospodine Danko, prijatelju, i poslije gradskog vijeća sam vam rekao zašto iznosite neistinu da će taksisti plaćati, da, kad smo bili na jednom sastanku vezano isto uz nekakve aktivnosti oko grada, rekao sam zašto iznosite neistinu da će taksisti morati plaćati koncesiju, da neće moći tamo parkirati i dan danas, evo koliko je to, 4-5 mjeseci nakon te sjednice, ništa se nije promijenilo. Pa dužan sam samo sa ovog mjesta kako je tada iznešeno i danas reći kako bi evo, bili legalisti tu neistinu koju ste u jeku, vjerojatno parlamentarnih izbora, tada iznijeli van. Što se tiče gospođe Mirjane Adrić, evo, uskoristit ću u priliku i svoju poziciju da odgovorim na sva pitanja koja mislim da nisu dotakli odgovori. Što se tiče aktivnosti vijećnice, pa cijenjena vijećnica je rekla početkom mandata da će tužiti gradonačelnika Marina Mandarića za iznesenu neistinu po pitanju optužbe za zatrpavanje sandučića, poštanskih sandučića na području grada Đakova sa onim neistinitim uplatnicama. Dan danas to, koliko znam i koliko imam informaciju provjerenu, to nije učinila. A onda sam je zadnje pitanje, 7. vijećnice Ivane Francem, podsjetilo kad sam vidio ovdje za govornicom, zašto nije? Pa zato što se ona vidjela na nekim snimkama gdje trpa te sandučiće sa tim lažnim uplatnicama. I još što trebam, evo, na aktualni sat, što imam želju odgovoriti, evo, prijatelju gospodinu Mihalju, na pitanje spajanja vodovoda, čuli smo, evo, i znamo svi kako to, u kojem smjeru to ide, u povijesti kako je to bilo, bili smo svjedoci, neki odavde prisutni su bili, presice ispred Đakovačkog vodovoda, da će se Đakovački vodovod utopiti u Osječki i tako dalje, danas imamo to što imamo, reći ću to je prošlo, ali na pitanje kako će funkcionirati, što će biti sa zaposlenim u sva tri vodovoda, vremena se mijenjaju. Nekad se politika u gradu Đakovu i svim jedinicama lokalne uprave vodila, malo daš mrkvu i batinu, pa onda ljudi lete, pa si mogao kupiti ljude sa zapošljavanjem. Iako smo svjedoci da skroz nekoga mantra ima kako HDZ zapošljava, kako naravno zapošljava direktori, pročelnici, ravnatelji koji su sada na funkciji, kao i oni prije koji su bili, ono što možemo tvrditi, sem dječjeg vrtića, koji znamo zašto ima
povećan broj zaposlenika. Danas nijedna gradska tvrtka nema više zaposlenih nego prije 7 ili 8 godina. A da ne moraju bojati se djelatnici vodovoda koji se spajaju, podatak koji je treba iznad građanima, 2 ili 3 puta vodovod vrti natječaje pa se niko ne javi na zaposlenje. Što nešto govori. Evo, to toliko u vodovodu loše ili nema toliko ljudi koji bi htjeli raditi. I danas čini mi se, neki dan sam gledao na Zavodu za zapošljavanje, nešto ispod 100 radnih mjesta otvorenih ima na području grada Đakova. Evo, to su podaci. I vama, cijenjeni predsjedniče gradskog vijeća, osvrnit ću se i na vaše izlaganje. Jako ste dobro ovo sročili i odgovorili na ovom terenu na kojem igramo utakmicu, ali to ne dopire. Ne dopire iz razloga što se Hrvatska demokratska zajednica i gradonačelnik na čelu grada Đakova odlučio za vođenje drugačije politike, zasukati rukave i raditi, ignorirati lokalne radijske postaje, ići među ljude, zborove građana organizirati, sa ljudima direktno komunicirati, i to je za sada se pokazalo da je dobro. Možda će se promijeniti kroz narednih 6-7 mjeseci, građani će odlučiti, možda će nešto biti drugačije. A da nema projekata u gradu Đakovu, to je jedan ovako detalj koji možda tako odzvanja na jednom dijelu medijske scene, a zaista ih nema iz razloga što ova gradska vlast od tekućeg rada, poslovnih zadataka, aktivnosti ne radi projekte, nego je to jedan kontinuitet koji svakodnevno živimo i ne pravimo razliku iz dana u dan. Nemamo projekt onaj zvanični da odzvanja na sva zvona, nego se događaju aktivnosti svaki dan. Proračun se troši, realizira, gradsko vijeće ga donese, izvršava se i ide sve svojim tijekom. I jedan podatak, ne morate se bojati za sigurnost grada, za budućnost grada Đakova. Evo, ja ću otkriti jednu tajnu, možda ne bi smjeo, ma smijem, nema danas šta se ne smije. Pa danas na računu grada Đakova ima novaca koliko je bivši gradonačelnik nekad imao izvršenje celokupnog proračuna. Na računu grada Đakova. Zašto? Zato što se trezveno, pametno upravlja i gospodari, i upravlja gradom. Hvala lijepa. Hvala. Dobro, evo povreda, ajde. Neka je neko iskoristio i taj institut u ovih 7,5 godina. A vidjet ćemo hoće li uslijediti opomena ili neće. A sad ćemo vidjeti. Pa kaže članak 41. Evo, počelo, imamo taj poslovnik, već se evo. Bivši kolega i bivši stranački kolega i bivši gradski vijećnik Josip Matko, isto onda već je tu spomenjao i to, dobili smo svi taj mail, pa kažu da kao prvo predsjednik vijeća dopušta govoriti, zamjenik gradonačelnika je sam sebi dao dozvolu za pričanje, a i piše lijepo po članku 45 za aktualni sat da daje gradonačelnik, osim ako ovlasti neku drugu osobu. Mi nismo dobili ovlaštenje općeg gradonačelnika da ovlasti neko drugoga, a gradonačelnik je iscrpio sve odgovore. Dakle, zamjenik gradonačelnika nema prava više odgovarati uopće na bilo kakve pitanje, davati se nešto sam sebi. Što se tiče odgovora, sad ću odmah iskoristiti svoje 3 minute da njemu odgovorim na pitanje vezano za najam autobusnog kolodvora. Da, ja sam to rekao, ali novi vlasnik, odnosno kome smo mi dali, on može odlučiti šta god hoće. To što on do sad nije odlučio bilo šta drugo, to je ok, super. Sutra on može sasvim drugačije odlučiti. Eto, ja sam o tome pričao, ali nažalost zamjenik gradonačelnika nije shvatio ono što ja govorim. Eto, hvala lijepo. Dobro, evo, bez opomene, bilo je. Dobro. Je li povreda poslovnika? Ajde. Nadam se da je, samo... Da. Dakle, gradonačelniče,
Otvoreno pismo mislim da smo imali priliku svi vidjeti. Ono se jednako odnosilo na mene kao i na sve članove ovog gradskog vijeća. Nisam ponosna, i to sam rekla, ako sudjelujem u nečem što je učmalo, što je argumentirano, da ne funkcionira, da ne vodi u pravom smjeru. Ja nemam problem s tim. Ja znam koliko ja dolazim na sjednice gradskog vijeća i mislim da je bila samo jedna jedina iz opravdanog razloga kad nisam bila, i to sam shvatila vrlo ozbiljno i odgovorno i nastojim se tako ponašati i iznijeti svoje stavove i svoje viđenje. Nemam problem s tim reći da jedna od nas četiri, vi ne znate ni koliko nas je, dakle da jedna od naših vijećnica ne dolazi. Naravno ne ni nama ni njoj na zadovoljstvo. Ali isto tako morate prepoznati, i kažete nek građani vide koga su birali, a morate prepoznati među ovih 13 koji se nikad nisu javili, tako kaže statistika gospodina Matkova, a mislim svjedoci smo više manje toga, da ne mogu biti s naše liste, jer između ove tri koje su se javljale, pretpostavljam da smo to bile mi, usudim se tako, utvaram si tako, dakle, ko su bili tih 13 koji se nisu javljali? Nisu svi mogli biti iz Mosta i iz ne znam iz kojih drugih stranaka. Ako sam dobro čula, mi se dogovorimo ranije. Pa čemu služi gradsko vijeće? Pa valjda je ovo glas koji treba čuti javnost. Valjda mi svi trebamo znati što se dogovaralo i kakve će se odluke donositi. Na konstataciju da nema zapošljavanja u, ako sam opet dobro čula, u Đakovačkom vodovodu da je bilo natječaja. Nije li to na tragu onoga kad sam ja zadnji puta rekla da ljudi odlaze i kažu što ću tu? Evo sad gledajte razliku između vas i potpredsjednika vijeća Danka Kočiša. Izašao je vrlo jasno, argumentirano citirao članak stavak poslovnika, vi ni jednom riječju niste. Znači kad je povreda poslovnika, onda se pozovete na povredu. Došli ste polemizirati sa mnom, s gradonačelnikom, zamjenikom i svima ostalima. Pa mi imamo pravo na svoj stav, a vi uopće ne shvaćate duh parlamentarne demokracije kako se odluke donose. Znači, živimo po ustavnom pravu, koje je studirao pravo, zna, u takozvanom poremećenoj ravnoteži u korist izvršne vlasti, gdje svaki gradonačelnik ili kod nas u Hrvatskoj vlada ima većinu i odluke se donose na prijedlog tih izvršnih tijela. I mi vrlo dobro s ove strane znamo što je predloženo. Što ćemo s njim polemizirati oko toga? Vi to niste shvatili, a htio sam još jednu stvar reći što se statistike tiče. Znači, američki književnik Samuel Clemens, ili koji ga ne znaju, znaju ga kao Marka Twaina, je rekao laž, prokleta laž, i onda je treći stupanj statistika. Tako da statistika je samo točan zbroj netočnih podataka što se tiče tih iznošenja statistike. Zaključujem aktualni sat. Šta je povreda poslovnika? Gradonačelniče, imali ovlast? Ima, hvala lijepa, može. Može, dobro. Evo, dobro. Je li ima generalnu punomoć ili trebamo za svaku? Nakon 16. Evo. Sjednice gradskog vijeća, trebali, ja sam čekao da ćete to ispraviti, da to nije istina. SDP Đakovo se priopćenjem za javnost, pročitat ću se, jer dozvolite da pročitam. HDZ-ova većina nelegalno donijela odluku bez točke dnevnog reda na sjednici gradskog vijeća grada Đakova, te će biti zatražena legalna sjednica od nadležnog ministarstva. Taksistima uskoro novi koncesionar kreće naplaćivati korištenje spornog parkinga. Neću dalje čitati. Neću dalje čitati. Evo. Jel taksistima se naplaćuje korištenje spornog parkinga? A ja sam rekao tada, u ime grada, u ime predlagatelja, jer gradonačelnik je bio odsutan, da se to neće dogoditi, da je grad Đakovo osigurao instrumente, da koncesionar to neće moći napraviti. I ono što očekujem, što je, ja sam bar osoba, ja griješim, kad pogriješim, kažem da pogriješio sam. Istina,
Znači, vi ste pogriješili tada i sad demantirate, sad nešto pričate, nešto drugo, a mi smo ovdje na nekakvom igralištu političkom gdje argumentima pričamo. Ja sam to pripremio za 17. sjednicu gradskog vijeća, niste bili. Za 18. sjednicu gradskog vijeća, niste bili. Za 19. sjednicu gradskog vijeća, niste bili. Evo 20. pa sam danas to iskoristio priliku. A to sam im rekao kad smo se sreli da ću to tako izvjeti. I ništa sporno. Bilo, prošlo, rekli, neko čuo, neko nije, neko zapamtio. Hvala. Hvala. Evo ja ću samo da ne bi ostalo, vezano je uz pismo još jedna stvar. Zadnjih godina itekako postrožena kontrola i nadzor općih akata donesenih u gradskom vijeću, niti jedan upravni akt nije odbijen ili proglašen nezakonitim od strane nadzornih tijela. Nadzorna tijela su različita ministarstva. Evo, sad stvarno zaključujem aktualni sat. Sljedeća točka dnevnog reda je usvajanje zapisnika 19. sjednice Gradskog vijeća grada Đakova održane 26. rujna 2024. godine. Imamo li primjedbe na ovako sastavljen zapisnik? Nemamo, dajem zapisnik na usvajanje. Utvrđujem da je zapisnik prihvaćen jednoglasno s 13 glasova za. Treća točka dnevnog reda, ono zbog čega smo i sazvali ovu sjednicu, duboko sam uvjeren u razumnom roku da je za jednu točku bilo dovoljno vremena za pripremu, je prijedlog odluke o davanju prethodne suglasnosti gradonačelniku za odlučivanje o statusnoj promjeni pripajanja društva Vodora d.o. te društva Našički vodovod d.o. društvu Đakovački vodovod d.o. Molim gradonačelnika da obrazloži prijedlog. Hvala. Evo, ovoj temi bilo je riječ i na prvoj točki današnje sjednice. Prijedlog je da vijeće da prethodnu suglasnost, da mi da prethodnu suglasnost kako bi mogao na skupštini Đakovačkog vodovoda odlučiti o statusnoj promjeni na način da se našoj tvrtci Đakovački vodovod pripoje još dva trgovačka društva. Jedno je društvo Našički vodovod, drugo društvo je Vodora d.o., odnosno Đuđenovački vodovod, kako ga kolokvijalno zovemo. Već sam rekao da još tamo od 2019. godine, nakon što je donesen Zakon o vodnim uslugama, on je predvidio takozvano spajanje vodovoda, kako se to kolokvijalno nazvalo u javnosti, gdje je bila osnovna ideja zakonodavca sustav od nekih skoro 190 vodovoda na području cijele Hrvatske reducirati da na nešto malo preko 40 vodovoda. Nakon što je zakon usvojen, slijedila je i ona uredba o uslužnim područjima koja je onda detaljno propisala koja će to biti uslužna područja i koje tvrtke će se kojim tvrtkama pripojiti. Istina je, u jednom trenutku, u nekoj od prethodnih varijanti, bile su i neke druge ideje, da se Đakovački vodovod možda pripoji nekim drugim firmama, odnosno da izgubimo naš vodovod. Bilo je nekih, još poslije ideja, na kraju je usvojen ovaj prijedlog gdje smo mi ušli u šesto uslužno područje gdje je tvrtka Đakovački vodovod preuzimatelj i nama se pripajaju, znači, tvrtke Našički vodovod i tvrtke Vodorad, tako da će Đakovački vodovod u buduće, nakon ovog postupka što se provede do kraja, pružati usluge, vodne usluge na području grada Đakova i grada Našica, te na području općina Donja Motičina, Drenje, Đuđenovac, Feričanci, Goren i Levanjska Varoš, Podgorač, Ponitovci, Satnica Đakovačka, Semeljci, Strizivojna, Trnava i Viškovci. Nakon što sva gradska i općinska vijeća usvoje ovakvu suglasnost daju, potpisat će se ugovor o pripajanju, njega potpisuju uprave društava u ime naše tvrtke, osoba ovlaštena za zastupanje, direktor gospodin Kočić, jednako tako direktor Našičkog vodovoda i direktor Vodorada. Nakon toga na prvoj idućoj skupštini, kažemo na velikoj skupštini, nakon što i novi članovi društva postanu članovi društva, donosi se novi društveni ugovor kojim će biti definirane sve u buduće stvari koje su bitne za
funkcioniranje Đakovačkog vodovoda. Hvala gradonačelniku. Otvaram raspravu. Javila se vijećnica Mirjana Adrić. Evo, ja bih molila gospodina Kočiša, direktora Đakovačkog vodovoda, za kojeg uvjerena sam da zna svaki detalj o ovome, da nama, kao vijećnicima, odnosno i samoj našoj javnosti, kaže što to zapravo znači, koje su tu nekakve nuspojave, možemo li imati problema, je li to nešto dobro za nas, da imamo više informacija i da smo više upućeni o svemu što to zapravo za nas konačno može značiti i prihvaćamo li mi, u kakvom su oni stanju funkcioniranja, mi prihvaćamo i prava i obveze. Može li to u datom trenutku nama biti određeno opterećenje, broj ljudi? Mislim da sam vidjela iz predloga ugovora o spajanju da je zaključan broj ljudi sa 31.12.2018. zatečeni broj, da sam to vidjela u materijalima, pa vas molim što to zapravo znači malo šire, da imamo sliku o tome kako mi kao vijećnici, tako i naši sugrađani. Hvala. Hvala. Ja bih molio gradonačelnika samo da kaže ima li ovlast. Može, dobro, hvala. Da ne bi neovlašteno govorio. Da. Evo, dobro večer svima. Ja u biti sam mislio da će ovo biti svečana sjednica gradskog vijeća, s obzirom da je ovo jedna odluka koja je onako dosta bitna, ne samo u gradu Đakovu, nego i svim jedinicama lokalne samouprave na bivšoj općini grad Đakovo, tako isto i na i jedinicama lokalne samouprave što našičkog kraja, što đurđenovačkog kraja. Znači, to je jedna prekretnica, ovo što je vijećnica Adrić pitala, veliki je tu zalogaj, znači, za sve nas. Znači, kako za Đakovački vodo, tako i sve ostale, s obzirom da sad ne bi previše širio priču, svi vodovodi koji su veličine preko 500 tisuća kubika proizvedene vode godišnje imaju pravo biti podružnice. Što je recimo riječ o našičkom vodovodu, odnosno o podružnici koja će biti na Đakovačkom vodovodu, to je podružnica u Našicama, jel? I naravno da i odgovornost neka postoji u tom slučaju i te podružnice, kao i tog direktora podružnice koji će tamo voditi cijelu priču. Koliko mi gledamo to, ovo što je i zamjenik i gradonačelnik što su rekli, mi smo u jednom trenutku trebali biti pripojeni, odnosno da budemo u Osječkom vodovodu. Znači, tada se gasi kompletno naš OIB, ne cijela tvrtka, i to je onako jedna loša priča za grad Đakovo i sve okolne općine, naravno naše. Na ovaj način smo ipak osigurali nama kao preuzimateljima, jel tako, jednu ljepšu priču. Zato sam rekao da bi ovo trebalo biti, ajmo reći, neka svečana sjednica gradskog vijeća, bar za mene, jel, meni je i čast i naravno i velika obveza da jednu tvrtku tipa Đakovačkog vodovoda pripojimo još dva vodovoda koji nisu mali, mora se priznati. Znači, ja imam puno kolega u Hrvatskoj koji pripajaju vodovode tipa, ne znam, 2000 stanovnika, to su neki lokalni vodovodi tipa sela ili dva sela i tako. Ovo su ipak firme koje ozbiljno rade i koje su, ajmo reći, u jednom trenutku možda samo održive, možda nisu. Ovo je dobro pitanje, bilo svakako, s obzirom da smo mi pametno pristupili problemu i prije pripajanja, uzeli smo revizorsku kuću koja je revidirala kompletno poslovanje i našičkog vodovoda i vodorada Đurđenovac, tamo smo vidjeli neke stvari. Naravno, u globalu, kad budemo imali konačno pripojenu tvrtku, konačno cijelu tvrtku, tako, znači, sa pripojenim članovima, moramo biti samo održivi, moramo biti stabilni, dobro poslovanje imati i normalno imati priuštivu cijenu vode. Koliko će to biti brzo, koliko će biti moguće, ovo vijećnik je isto pitao, također vezano za zaposlenike, koliko ćemo mi moći držati taj broj zaposlenih.
trenutno na ono što ste pitali, isto vezano za 2018. godinu, 31.12., to je bio maksimalni broj ljudi koji tvrtke koje se pripajaju mogu imati u trenutku pripajanja. Znači, mogu imati manje. Oba dva društva imaju manje sad trenutno nego što je onaj broj bio koji je bio na 2018. godinu. Tako da nešto će se vjerojatno dogoditi prirodnim odljevom, jel, zaposlenika, nešto će se odlučiti ljudi sami. Velika je potreba, recimo, da ako mi smo središte, da će neko morati putovati iz udaljenih krajeva u sjedište, jel tako, firme. Možda se nekom to neće svidjeti, možda ćemo ponuditi neku otpremninu, možda, to je sad sve možda, ne mogu sad tu, kako je gradonačelnik rekao isto, to je puno pitanja, prvo kad se odradi pripajanje, na temelju toga onda možemo dalje razgovarati, donositi odluke, to su teške odluke, velike odluke i ovaj, zanimljivo će biti u budućnosti vidjeti uopće kako će funkcionirati tako jedno društvo novo, jel, na ovom području, s obzirom da i nije baš nekako bilo takvih događanja prije u prošlosti. Ovo je sad nešto novo. Naravno, zakon, kako smo i rekli, zakon nas je to natjerao da moramo odraditi, zakon o vodnim uslugama, uredbe i sve što slijedi, da. Tako da, evo, mislim da, ne znam jesam odgovorio na sve, ali trudio sam se što više, što bolje reći, jel, što je bilo postavljeno pitanje. Hvala lijepo. Hvala. Zamjenik gradonačelnika s generalnom punomoći. Ma evo, predsjedniče gradskog vijeća, sam na tragu ovih riječi, evo što je rekao i direktor, ono što gradski vijećnici trebaju biti svjesni i znati, da ovo nije nešto što mi možemo ili ne želimo. To je nešto što je zakon rekao. Ono prije što se odradilo, to su bila nekad još vlada, SDP-ova vlada Zorana Milanovića, kad je bio Zoran Milanović predsjednik vlade, tada je bilo, ne znam, veliki vodoslužni područje, 3,5 miliona kubika, neki parametri koji se gledali, mi bi se utopili danas, da je ostalo tako, utopili bi se u jedan veliki, možda i dvije županije, ako ne ovaj vodovod. Evo, to su nekakve stvari koje su nakon prethodile ovom danas. Ovaj, i ovo što danas Đakovački vodovod, što će biti u budućnosti, ovaj, sa svojim suvlasnicima, ono što treba istaknuti, nije rečeno, da zaista prijateljske i suradnički odnosi svih suvlasnika budućeg vodovoda trenutno su na snazi, znači zaista surađuje se, ide se u istom smjeru i ono, već danas, do današnjih dana Đakovački vodovod je proveo, ja ću reći u nekoliko, ja kao zamjenik gradonačelnika sudjelujem u redovitim kolegijima na Đakovačkom vodovodu otprilike svakih 10-ak dana, pa sam upoznat dobro sa investicijama. Vodovod je proveo zadnjih godina više od pola milijarde kuna projekata. Znači, investicija koje su financirane sredstvima Europske unije kroz dva ili više različitih fondova ili sredstvima Hrvatskih voda, a isto tako i proračunskim sredstvima grada Đakova. Tako da, zaista u prethodnom razdoblju je velik posao, u razdoblju iza nas je velik posao iza vodovoda. Ja ne sumnjam da on sa svojim kapacitetima, ali isto i kapacitetima druga dva koja se pripajaju, neće biti u stanju provoditi ovaj aktivnosti. Ono što bi još htio naglasiti danas, zahvaljujući Đakovačkom vodovodu, a neko je danas spomenuo ili nekog citirao kako su zapostavljena prigradska naselja, prije godinu i pol dana na nivou Hrvatske pokrivenost Republike Hrvatske sustavom odvodnje je bilo na 45%, ispod 50%. Đakovački vodovod je, odnosno grad Đakovo, sa Đakovačkim vodom na području grada Đakova i svih njegovih naselja smo preko 90%. Zaista, to su pokazatelji da se ulaže u sva naselja ravnomjerno i vodi se briga. A isto tako, Đakovački vodovod je već u prethodnom razdoblju, budućim ovim sada pripajateljima koji se spajaju, bio referenca za nekakve aktivnosti, za nekakva
nominacije kako bi se oni uspješno mogli aplicirati i dobiti sredstva koja će u konačnici opet Đakovački vodovod sad u narednom razdoblju provoditi. Tako da evo, uz ovo sve što danas gradsko vijeće treba donijeti, moramo biti svi svjesni da je to jedan jako velik posao. Ja ću reći da oni nisu kapacitirani sa dovoljnim brojem ljudi, ne sa nekvalitetnim, ljude imaju kvalitetne, nego tamo još nedostaje ljudi da bi se uspješno mogli ovakvi projekti provoditi, ne samo na području grada. Da. A ovaj dio što sam rekao, 90% gradonačelnik me podsjeća, 90% pokrivenosti sustavom odvodnje i naselja koja nisu, znači u pripremi je dokumentacija, u narednom razdoblju očekujemo izgradnju kroz aglomeraciju Đakovo 2, gdje će biti naselja Pisak, odnosno naselje Đuđanci i Pisak pokriveni odvodnjom, aglomeracijom Punitovci, naselje Široko polje. To je nešto što vrlo brzo, kroz nekoliko evo, godina skoro, će biti, a isto tako i grad Đakovo priprema sa svojim sredstvima, odnosno vodovod sa sredstvima gradskog proračuna i nove Perkovce koji su izostali jer nisu prihvatljivi za financiranje kroz ovaj model, da se i njih pokrije sa odvodnjom. Tako da područje grada Đakova kroz nekako razdoblje, vrlo brzo bit će pokriveno 100% sa sustavom odvodnje. Ja kažem, to su veliki poslovi, naravno gdje ima posla, ima i pogrešaka i nedostataka i manjkavosti, ali Bože moj, to je život, nismo roboti da smo isprogramirani, da smo bezgrešni, nego jednostavno evo, radimo onako najbolje kako možemo. Hvala. Hvala. Vijećnica Ivana France. Dobro, sad ćete vi raditi, bit ćemo svi vrijedni, a ja ću samo postaviti jedno jednostavno pitanje koje vjerojatno nakon svega ovoga zanima svakog građanina, a to je šta to znači za svakog potrošača ovoga grada, odnosno da li će nama s ovim spajanjem voda poskupiti ili ćete nas razveseliti pa ćete reći da će pojeftiniti ako to u ovoj državi nitko nije navikao. Hvala. Hvala na pitanju. Naravno, dobro ste razumjeli problematiku, znači samim pripajanjem, s obzirom da su različite cijene na različitim područjima, što Đakovačkog, što Našičkog, što Đurđenovačkog vodovoda, kroz neko vrijeme se ne mora nivelirati cijena, međutim, naravno, kako će biti sa zaposlenicima, tako isto i s cijenom, doći će do nivelacije, mora se izračunati, znači ja sad ne mogu reći, ali znam pouzdano da u Našicama oni su recimo sa proizvodnjom vode na duplo manje količine nego mi. Mi smo na 1.600.000 kubika, oni su na 800.000 kubika godišnje, a imaju prihode iste kao mi, što znači da imaju duplo veću cijenu usluga na njihovom području. Isto bi se dotaknio priče sa onim što smo se izborili da ne bude tako, znači u Osječkom vodovodu je ono uslužno područje koje je trebalo biti da mi završimo u uslužnom području Osječkog vodovoda, tamo bi nam cijena bila sigurno još puno, puno veća nego u ovoj priči kad budemo se pripajali sa Našicama i Đuđenovcem. Znači, sigurno će voda biti, odnosno voda, kompletna usluga je povećana, cijena naravno bit će ono što je minimalno dozvoljeno, odnosno sve naše cijene idu na filter, na vijeće za vodne usluge, imamo propisano točno po čemu se definira cijena, što vode opskrbe, što odvodnje, što pročišćavanje otpadnih voda, tako da i to je, ajmo reći, uređeno sad u državi, ne samo u Đakovačkom vodovodu, ne samo na uslužnom području Đakovačkog vodovoda ili Osječkog vodovoda, nego na nivou nacionalnom, znači kompletno ima način kako će se cijene vodnih usluga regulirati. Hvala. Hvala. Zaključujem raspravu i dajem prijedlog odluke o davanju prethodne suglasnosti gradonačelniku za odlučivanje o statusnoj promjeni pripajanja društva Vodora d.o. te društva Našički vodovod d.o. društvu Đakovački vodovod d.o.
Utvrđujem da je prijedlog odluke prihvaćen jednoglasno s 13 glasova za. Evo, došli smo do kraja 20. sjednice koja je trajala duže od aktualnog sata, tako da evo svi gledatelji, pogotovo gospodin Matkov, mogu biti zadovoljni. Hvala lijepa, vidimo se.